Kakav je odnos između bolova u trbuhu i trudnoće? Bol u trudničkoj koži i trudnoća povezani su za mnoge žene, jer su bolovi u leđima i repnoj grudi čest simptom trudnoće. Bol može biti manja ili teža, a mogućnosti liječenja su često ograničene jer se mnogi lijekovi ne preporučuju trudnicama. Žene koje su iskusile bol u trbuhu prije trudnoće mogu imati izraženije simptome i akutniju nelagodu vrlo rijetko može doći do ozbiljnih ozljeda kosti tijekom rođenja djeteta. Veza između boli u stražnjem dijelu tijela i trudnoće posljedica i činjenica da rastuća beba vrši pritisak na žensku kralježnicu, kukove i repnu kost. To može uzrokovati ozbiljnu nelagodu i može otežati sjedenje. Simptomi mogu biti posebno izraženi kod onih koji imaju posao na stolu gdje je potrebno dugo sjediti. Ove žene mogu naći sjedenje na klinastom ili donutom obliku jastuka koji oslobađa dio boli. Postoji nekoliko mogućnosti liječenja koje žene mogu pokušati osloboditi boli u stražnici i poremećaja kostiju povezanih s trudnoćem ili nelagode. Kiropraktika svibanju blažiti bolove u nekim ženama poravnovanjem kosti u njihove točne lokacije. Ginekolog ili babica također mogu pokušati okrenuti dijete tako da njegova glava stavlja manji pritisak na repnu kost. To je često najmanje učinkovito jer se beba može vratiti u prethodni položaj. Lijekovi se također mogu koristiti, iako je odabir često ograničen jer mnogi lijekovi nisu sigurni za uporabu tijekom trudnoće. Preko lijekova protiv bolova kao što su acetaminofen obično se lijepo umjereno, ali drugi, kao što je aspirin, treba izbjegavati. Mišićno trljanje i kreme mogu biti korisne za neke žene, a one su općenito dobro koristiti tijekom trudnoće. Bolovi u repu i nelagodnost povezana s trudnoćom mogu se ublažiti ili smanjiti učestalim vježbanjem. To ne samo da oslobađa dio pritiska iz kostiju, već ponekad pomaže i prebaciti bebu u udobniji položaj za majku. Žene također trebaju izbjegavati sjedenje dulje vrijeme kada mogu, iako to može biti teško. Kada je sjedenje neizbježno, uvijek treba koristiti jastuk. Ako bol postane jaka, a hodanje postaje teško, neki liječnici mogu razmisliti o induciranju porođaja kada djetetova pluća sazriju. Ovo je obično rezervirano za slučajeve u kojima sve druge mogućnosti liječenja nisu ublažile bol. Ponekad će žena biti stavljena na posteljinu kako bi izbjegla pritisak na kost.